Danas ćemo za vas raditi jedan interesantan mali projekt za kućanstvo, svjećnik sa šibicama. Za ovaj projekt nam treba greda 58 x 78 x 2000. Prvo odrežemo grubu mjeru od otprilike 800 mm. Nakon toga na jedan kraj prenesemo mjeru šibica koju možemo rezati na poteznom cirkularu ili ručnom pilom. Kada smo odrezali, ostatke obradimo dljetom. Probamo staviti šibice i ako paše, prelazimo na svječicu. Bušimo polako i do dubine na kojoj svječica malo viri. Ovdje se možemo igrati raznim bojama i lazurama za drvo. Mi smo odabrali opciju paljenja drva i laneno ulje. Jedan jako jednostavan projekt, a jako zanimljiv. Nadam se da ste uspjeli napraviti svječnik. U idućoj web epizodi imamo iznenađenje za vas. Jednu svima dobro poznatu igru. Pratite nas, lajkajte nas. Vidimo se.